kao što je bio slučaj sa despotom Radulovićem nedavno, a jeste bila si nevagnete glas u njegovom stranku, pa koliko sad vrijedio vaš glas? Federacije je kod svakog glasanja bio u interesu građana. Ja sam to jasno kazao i SD. Smjena ministra Krajine ni u kom slučaju moju poziciju u vladi federacije ne mijenja niti na bolje, niti na gore. Znači, moje cijelo vrijeme konstruktivan rad vlade, da vlada radi u interesu građana i tu sam surađivao sa svim članovima vlade, uključujući i premijera. To građana da dok smo u mandatu trebamo raditi u punom kapacitetu na bilo koje vrste. Gospodin Janović.